današnji dan imamo preko 2300 službeno prijavljenih oboljelih. Znamo da pravi broj je sigurno veći s obzirom na to kako često puta su to vrlo blagi simptomi kada se na gripavac netko sumnja. Prijave su nam pristigle u stvari iz svih županija, gotovo sa izuzetkom Ličko-senjske županije. Skoro 60% prijava je iz grada Zagreba i Zagrebačke županije, a 30% iz Splitsko-dalmatinske županije. Lijepit ćemo nekoga, valjda da nas... Pa u KBC-u Split mi imamo 4 hospitalizirane djece, to je dojenčadi zbog hripavca. Upravo je to ta dob kod koje se najčešće javljaju najteže kliničke slike i kada je nažalost rizik za komplikacije najveći.